poznati su parovi hrvatskog nogometnog kupa. Pobjednika između Dinama i Istresa čekat će Zagreb, koji nakon izbacivanja Hajduka nije baš bio sretne ruke, jer svakako su htjeli izbjeći Dinamo, no ne možemo tvrditi prije vremena jer Istra je još uvijek u igri. Drugi par polufinala obilježit će slavonski derbi između Cibalije i Osijeka, a jedni i drugi nadaju se prolasku dalje. Sva ostala tri kluba smo imali istu želju da izbjegnemo Dinamo, jer sigurno da sad gajimo nade prolaska u finale, iako sigurno da neće biti lagano, da isto to i Osijek u ovom trenutku očekuje kao i mi, ali evo ipak zanadati se i čekati taj treći mjesec i očekivati da ponovimo taj naš povijesni uspjeh, da ponovo po drugi puta Cibalija izbori finale. Svatko tko dođe u polufinale Hrvatskog kupa mora biti zadovoljan, zato što je dakle među četiri najuspješnije ekipe u Hrvatskoj. S obzirom da je to i naš slavonski derbi, on je kao i svaki derbi neizvestan. Poslije Dinama i Hajduka sigurno da nam je utakmica s Osijekom takav derbi da napunimo uvijek i stadion i da to zbilja bude jedan pravi spektakl. Puno naših navijača u Osijeku i puno Osijekovih u Vinkovcima, tako da očekujem ponovo jedan veliki spektakl i evo, normalno imamo nadu da ćemo ući u finale. Jedino finale Vinkovčani su izgubili baš od Osijeka, no u klubu kažu kako su zadovoljni trenutnom situacijom, što bodovno, a što financijskom, te da teže još bolje u zacrtane ciljeve i preoblikovanje kluba koji očekuju uskoro. Ali mislim da je sada cilj ući u finale Hrvatskog nogometnog kupa i da tu isto tako mislim da nismo daleko od tog 5-6 mjesta, to je na neka 2-3 boda, tako da mislim da bi se trebali tu primaknuti gornjem dijelu tablice. U Osijeku pak problemi oko preoblikovanja i privatizacije kluba, te stalna blokada na žiro račun, no svi skupa vjerujemo u Osijek i njegovu snagu da hoće i mogu puno bolje. Sigurno NK Osijek sebi ne smije, bez obzira na sve ove objektivne poteškoće, dopustiti ništa osim vrha hrvatskog nogometa. Dakle, među 3-4 ekipe u vrhu tablice moramo biti i sa stalnim težnjom ulaska u evropska natjecanja. Mislim da smo tu na korak do toga plana i ako plan budemo taj ispunili, da ćemo moći onda zaključiti i tu sezonu kao uspješnu.